Važnost obilježavanja zapravo ovakvih dana, komemoracija, važno za društvo, važno za, za današnju situaciju, kako to vidite? Ovakvi dani su uvijek prisjećanja povijesti, ono što se dogodilo, primjerice holokaust u Hrvatskoj i općenito u Europi. Međutim, ovo je i prigodan trenutak da se uvijek prisjetimo šta je to židovski narod dao kao doprinos našem hrvatskom društvu, jer iz takvih situacija mislim da trebamo izvući ono najbolje. I kad pogledamo sve sfere društva, od znanosti, medicine, književnosti i tako dalje, židovski narod je doprinio jako puno našem društvu, našoj civilizaciji i igrali važnu ulogu u izgradnji našeg društva i to je također ono što se prisjećamo. Hrvatska gaji odlične odnose sa državom Izrael, što je posebno bilo zapečaćeno još tamo od 2004. ili 5. Odlaskom Miomira Žužula u Izrael, kada je izjavio poznatu rečenicu da Izrael treba svog jednog partnera za mir. I ta jedna, mogu reći, dosljednost vanjske politike mi danas također vidimo. Prisjetili smo se svih onih trenutaka, svih onih obitelji, tu smo na groblju, prezimena koji su obilježili i zagrebačku, ali i hrvatsku povijest, što je bilo obilježeno i molitvom i prisjećanja na sve naše prijatelje, pretke koji su živjeli s nama ovdje i njihovi potomci koji dan danas žive ovdje i ostavljaju važan trag u hrvatskom društvu. Ima li danas negiranje holokausta? Prije vas je to spomenuo predsjednik SDP-a, pa vidite li vi to danas u našem društvu? Mislim da sama činjenica da obilježavamo ovakve dane, dakle nas vraćaju u situaciju da se stvarno holokaust kao takav dogodio i da od toga ne treba bježati. Smatramo da treba ući u koštac sa tom bolnom temom hrvatske povijesti, da to na ovakav jedan način s jednom dozom, velikom dozom tuge obilježiti, ali s druge strane i s ovim što sam rekao, a to je da iz takvih situacija treba izvući ono najbolje, a to je da zahvalimo židovskom narodu što su dali društvo. Sama ta činjenica zapravo prije svega ne negira holokaust, a s druge strane izražavamo zahvalnost ne samo kontribuciji i doprinosu židovskog naroda u povijesti, nego i danas. Gospodine Troskot, možemo li vas pitanje vezano za izbor glavnog državnog odvjetnika? Jeste li vi iznenađeni što je gospodin?